Back.
guard from the dead, dead. From the dead. We're back from the dead. Hell yeah. Something I must confide. I know I said that it'd be fine. I know I made it look like it'd be alright. But I think I learned my lesson, and I'm not gonna let you out of my sight. You can call me killer, 'cause I'll bring you to the light. And it might taste bitter when your answer ain't to God. As you look into my eyes, nothing but a sinner. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away this time. You won't get away. To the light, and it might taste bitter when you-
like we do. Too crazy fools just breaking free. No, it don't matter what we've been told. I can see the skies of gold. Yeah, it's just you and me, an open road. Let's go. I don't see no red lights, just a wild ride. You're my getaway, you're my getaway. Tonight I'm gonna be alright. You're my getaway, you're my getaway. Tonight you're my getaway, you're my getaway. Tonight you're my getaway. Ok, evo nas na trag, ovdje na Darku. To su bilo dva super. Možda super. Ali možda super. Timelapse-a. Nadam se da smo se svidjeli, pošto uložio sam dosta truda u građenju ovog. Ali sad znam, pokažem što sam htio pokazati, zašto se vjerojatno svi pitate. Ili vjerojatno većina vas koji znaju onako više od Minecraftu. Ili svi vjerojatno, možda neko zna. Ali uglavnom, ja sam ovdje ostavio ovako. I kroz ovo konji mogu hladno proći. E sad ja ću vam reći da konji neće proći kroz to. Konji inače, sedla, može proći, nije problem. Ne mora ni skočiti niš, on može proći. Ali, to sam vidio u jednoj epizodi Hermitcrafta od Sizume. Znači konj. Ovo sam ga sam bio micat. Konj, ovo tu, te slebove, vidi ko da je to cijeli blok ovako. Ko da je to cijeli blok i ovdje tu isto ko da je cijeli blok. Tako. Znači on to tako vidi. On to ne vidi da je ovako tu pola bloka pa da može tu proći. I da je tu pola bloka pa da ima tu... Ne vidi da ima tu dva bloka prostora i da se može provući. On tu vidi ko da je cijeli blok i gore i dole. I tu vidi kao sam jedan blok i neću uopće pokušati proći. On zapravo može proći, ali neće pokušati. Zato što vidi da je samo jedan blok razmaka. Kako je to nazvao sam da sam objasnio onima koji su se pitali zašto sam ovo ostavio prazno. Eto, mislim da je ovo dobar početak ove naše farme. Naravno, ja ću to raditi između epizoda. Možda čak i dovršim, ko zna. Možda ne. Ali u sljedećoj... Do one epizode poslije sljedeće će vjerojatno biti gotovo. Bar mi trebalo, pošto ne znam, ovo nije ništa ogromno. Sad ću ja vama objasniti kako sam ja to planirao. Ovdje dok maknem. Znači, ovo tu bi bilo ulaz nekakav. Tu još jedan ulaz. Mislim, kao dugačak ulaz i tamo isto s te strane. Tu će još biti konji. Znači, 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 12 konja, imamo mjesto za 12 konja, uz to da će ih ovdje biti sigurno više. Definitivno će ih biti više. Tu ćemo staviti, nešto ćemo raditi pod, stavit ćemo hay bales i svakako čuda. Tu će biti u krug jedan puteljak, a tu u sredini ćemo raditi nešto kao neki vrt ili nešto. Tu će inače gore biti rupa, a tu će ići krov, znači, kada vam sad to kažem, sad ću vam pojasniti. Evo, znači tu će ići nekakav krov, bez veze nekakav krov i s ove strane, nešto tako, neće biti ovako loše, ali eto, tu i tu, i iće skroz u krug i bit će kao neki fini krov, znači krov će ići skroz do ovdje i onda ćemo od ovdje ići prema tamo, od tuda pa isto tu, znači krov, jako dugačak krov. Što će biti fora, pošto nikad nisam tako nešto radio. Tako da je to, ovo će biti prvi put da tako nešto, neki čudan projekt radim.
Pa ne znam, eto, meni je sad isteklo vrijeme za ovu epizodu. Vjerojatno već 2 sata radim za ovu epizodu, možda malo manje. Ali eto, 2 sata otprilike. Pošto trebalo je sve ovo počistiti, pošto vidjeli ste na početku da je ovo tu je bilo puno dalje tamo i da sam morao postavljati ovdje dirt i svašta i izgubio sam volju i sve. I tako da, eto, ja ću ovdje završiti epizodu. A vama, ako se svidla epizoda, slobodno ostavite koji like, comment, subscribe. I mi se vidimo u sljedećoj epizodi na Dark SMP serveru. Pozdrav!